Blagdan Svetog Florijana, sveca kojemu se kršćanski narod kroz duga stoljeća molio za pomoć protiv pogibelji, ognja, poplave i drugih nepogoda, slavi se 4. svibnja. Narod zaziva njegovu zaštitu protiv požara i poplava, a kao svog zaštitnika štuju ga i vatrogasci. Povodom Svetog Florijana, zaštitnika vatrogasaca, u Ivanić-Gradu je održan dan otvorenih vrata, javne vatrogasne postrojbe za sve koji žele razgledati vatrogasna vozila i upoznati se sa radom vatrogasaca Ivanić-Grada. Budnim okom prateći mnoštvo najmlađih Ivaničana, zapovjednik javne vatrogasne postrojbe Ivanić-Grad, gospodin Dario Kezarić, naglasio je kako mu je zadovoljstvo upoznati najmlađe Ivaničane sa vatrogastvom. Danas smo po prvi puta, evo do sada, organizirali smo dan otvorenih vrata vatrogasne postrojbe grada Ivanić-Grada. To smo organizirali iz jedne strane, što je sad ovo je peti mjesec, je mjesec zaštite od požara. Znači danas je 4. svibanj, dan Svetog Florijana koji je zaštitnik hrvatskih vatrogasaca i naravno dan hrvatskih vatrogasaca. Gospodin Kezarić ističe kako djeca tijekom školovanja kroz programe imaju upoznavanje sa zaštitom od požara i vatrogasnom djelatnošću, te vjeruje kako je i ovo jedan od načina kako djecu upoznati s pravilnom reakcijom u slučaju opasnosti od požara. Tako smo došli na ideju da bi organizirali ovakav jedan dan za naše najmlađe, ajmo reći, djecu predškolske dobi i osnovnoškolske dobi od 1. do 4. razreda, kojima je to stvarno interesantno. U javnoj vatrogasnoj postrojbi Ivanić-Grad je zaposleno 35 djelatnika, što je u skladu s planom zaštite od požara. U vatrogasnoj postrojbi je 9 vozila za tehničke intervencije, spašavanje s visina, prometne nesreće i gašenje požara. Gospodin Kezarić ističe kako je mjesec svibanj mjesec zaštite od požara, te da je s upoznavanjem s opasnošću od požara preventivno krenuto od najmlađih. Znate, uvijek su vam djeca ta koja će vam doma kod kuće reći i roditeljima: e, tata, mama, striček vatrogasac sam je rekao nešto drugačije, pa ne bi smjeli tak, jer znamo da ima i one velike djece koja ne paze i zbog čega se dogodi požar i ajmo reći da zna biti žrtava zbog nemarnosti i naših građana. Danu otvorenih vrata javne vatrogasne postrojbe Ivanić-Grad je nazočio predsjednik gradskog vijeća Ivanić-Grada, gospodin Željko Pongrac, koji je tom prilikom rekao: moram priznati da smo vrlo ponosni na našu profesionalnu vatrogasnu postrojbu koja u stvari čini okosnicu brze intervencije, ne samo znači vatrogastva, nego zaštite i spašavanja. Oni su ti koji u svakom trenutku dana, noći, bilo kakvog vremena izlaze van, pružaju onu osnovnu i prvu pomoć dok ne stignu svi ostali. Naravno, grad se uvijek aktivno uključi u ovakve akcije, koliko to u stvari može, jer više manje radi se o djelatnosti koju provode vatrogasci. Gospodin Pongrac je naglasio da će grad uvijek u okviru svojih mogućnosti pomoći vatrogastvu Ivanić-Grada, te kako su osigurana sredstva za nabavu 2 mala navalna vozila za vatrogasnu zajednicu grada Ivanić-Grada. Tradicionalno na blagdan Svetog Florijana je formirana kolona vatrogasnih vozila koja je prošla ulicama grada.